još nisu kvalificirale, a posljednji ulazak su za Tokio tražit će na kvalifikacijskim turnirima. Turniri će se održati 23. do 28. lipnja, a uz Beograd, Kanadsku Viktoriju i Olimpijski Kaunas, grad Lačan i Split. U Splitu će se uz Hrvatsku za plasman boriti reprezentacije Njemačke, Rusije, Tunisa, Meksika i Brazila. Olimpijske igre predstavljaju najbolje od svjetskog sporta i svim sportašima čast i privilegija na njima se natjecati i predstavljati svoju zemlju. Ovakav ulog jamči da nas u Splitu očekuju uzbudljivi košarkaški doboji, a vjerujemo kako će hrvatskim košarkašima velika dodatna prednost biti i glasna podrška tribina. Više o samom turniru i tome što nas očekuje reći nam naši govornici, gospodin predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza, gospodin Stojko Ranković, glavni tajnik saveza, gospodin Josip Ranković i izbornik Hrvatske košarkaške reprezentacije, gospodin Veljko Mišić. Evo, dobar dan, prvo pitanje za gospodina Stojka Rankovića, što ovo domaćinstvo znači za Hrvatsku košarku? Pa prije svega dobar dan svima, domaćinstvo znači jednu veliku promociju, ne samo za Hrvatsku košarku, nego za cijelu Hrvatsku. Nadamo se da ćemo tada biti spremni, najbitnije da dođemo svi zdravi i pravi. I ja se nadam da uzeli dobre pripreme, novu ligu možemo odlično olimpijske igre, to mislim da u početku najavio, to je interesant svih sportaša odlazak na olimpijske igre, iako Bog da se posjeći da se radimo na domaći teren, kolika je ta prednost značajna za Hrvatsku reprezentaciju na ovom turniru? Pa, reprezentacija nakon nekih praćih istorija nešto 21 godine. Više od 3 godine se vraća u Split. Split je poznat kao vrhunski domaćin. Siguran sam da će arena biti puna i da ćemo imati podršku tribina u tresnom igraču i to će nam igrati jako da vjetra u leđa i nadam se da uz vrhunsku publiku možemo napraviti dobro. Hvala, ću pitati za gospodina Josipa Brankovića. Ovaj turnir u Splitu nije samo izvrsna prilika za hrvatske košarkaše, već i prilika za turističku promociju Hrvatske. Kome trebamo na tome zahvaliti? Kome je bio najveća podrška u dovođenju kvalifikacija u Splitu? Prvenstveno za ovakvu manifestaciju izuzetno zahtjeva događaj, tako da ono što ovog moći možemo zaključiti hrvatski premijer, što su prepoznali ovakvu manifestaciju i ovakav događaj koji iziskuje jako puno napora i priprema i svojih potrebnih detalja u samom događaju. Kako ste zadovoljni dosadašnjom suradnjom sa gradom Splitom? Pa dobro, grad Split sam po sebi nosi epitet olimpijskog grada, s obzirom da se ne varam na 140 olimpijaca, odnosno 70 osvojenih medalja, pred njega je na određen način i postavljeno na pravi izazov da se igra olimpijski turnir u Splitu. Vjerujem da će grad Split u svom tome biti kvalitetan partner, a samim tim i da će ovo ozračje i sama ta atmosfera u gradu tijekom tog turnira biti na velikom stupnju. Više o samom formatu natjecanja, što nam možete reći? Dobro, format je 6 ekipa, svako sa svakim, dobili se u polufinale i onda finalni dio. Pobjednik praktički pripada sve, izuzetno zahtjevna grupa, a s druge strane i vrhunski spektakl smatram da će uistinu samim tim što je više od 140 novinara akreditirano, a TV prenosi će ići, pa ja bih rekao, više od 50 zemalja svijeta, odnosno regija kompletno pokrivena, tako da to je jedna izuzetna promocija i samog grada i države i na neki način će se to sve manifestirati. Vjerujem kako će navijači velikom broju voditi naše košarkaše, gdje se i kada mogu nabaviti ulaznice? Ulaznice kreću prodaju 26. veljače preko ulaznice HR. Jednostavno smo trebali još vidjeti sve te detalje, s obzirom da smo čekali TV ekipe koje u određenom segmentu moraju blokirati mjesta radi svih TV prenosa, pa da znamo kapacitete dvorane i koliko ćemo raspolagati u završnom momentu. Samo naglasim dvorana. Dvorana je po meni jako akustična, izuzetno zahvalna za košarku. Mislim da Spolarna arena to
u nekim drugim sportovima, to znači vrijeme na košarku i mislim se da želimo raditi u tom budućnosti. Hvala vam. Sad pitanje za gospodina Mrčića. Pitanje koje je svima na umu, vjerojatno očekujete li odlazi naših NBA reprezentativaca? Pa svi naši igrači imaju veliku želju da nastupaju na hrvatsku reprezentaciju i ja sam siguran da svi oni koji će biti pozvani će se odraditi. 6 reprezentacija s visokim motivom dolaze u Split. Kako ćete se pripremiti za protivnike i kolika je kompleksnost priprema s obzirom na obveze spomenutih igrača? Pa vidjet ćemo još, kažem, prije svega imamo sada 2 utakmice u petak i ponedjeljak, nakon toga ćemo se početi pripremati za taj turnir u Splitu, razgovarati sa igračima, svi naputak od regulative je došao da maksimalno 2 tjedna priprema možemo imati, znači NBA igrači smiju to vrijeme